Ćao bre ljudi, evo nas ponovo u Stefan Games. Ljudi, danas ću vam pokazati kako da napravite automatsku mašinu za pravljanje kamena. Ako mi ne verujete da... Evo, vidite. Evo. Mi ćemo ovdje staviti obsidijan da ne bi išlo dalje. E sada, vi ovdje stavite kamen tu, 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 tu i tu. I ovdje malo uzvojite jednu kocku. I ovdje stavite kamen tu, tu, tu i tu. Poznaje se malo zato što sam već pravio ovu mašinu pa mi nije uspjelo iz prvog puta da napravim kad snimam. Tako da morao sam ovo drugi put da uradim. E sada ovdje stavite tu vodu, stavite, morate staviti, znači ovdje prokopite jednu kocku nadole i stavite vodu. Ovdje, znači tu sipite vodu, ne ovdje, nego tu. I ovdje sipite lavu. I sada će se napraviti jedan kamen, to je super. E sada, ovdje zatvorite vodu. Znači ovdje, na ovu kocku, ne dole, nego ovdje. I sada ovdje stavite običan klip. Nemojte lepljivi, pošto ova mašina neće raditi to. Čekaj. Malo je nezgodno, ali šta da radim. E, tako. I sada ostaje nam samo da napravimo ono sa crven kamen i to je to. Znači ovdje stavite kocku kamena i ovdje, to jest blok, kako god hoćete. Mislim, ja zovem kocku, ali može i kako god hoćete. Znači tu spoj ovako sa crven kamen. Ja neću dodati zato što će mi se spojiti s ovo pa neću raditi posle. Znači idete ovako, napravite jedan kao jednu kocku ili pravougaonik. Znači idete ovako u krug, spojite sa ovdje i posle što radite jeste da uzmete, malo sam promukao, ovdje je hladno kod nas u Jagodinu. Ovdje stavite pojačivač. Mislim da i ovdje, samo da vidim na mašinu, pošto da sam ja zaboravio sa tim pojačivačima, jeste to tu. I ovdje stavite pojačivač. Sada morate prebaciti u treću brzinu da bi klip sporije radio. Inače ako ubacite u prvu, neće raditi. Ja ću ovdje staviti jedan kamen i ovdje staviti jednu crvenu baklju. Brzo pomerite crvenu baklju, znači ovako. E, tako, vidite, samo ovdje treba da, e, vidite, i ova mašina će raditi 100%. E, samo da ne bi se to odužilo do tamo, do kraja, znači, ono može da ide dokle hoće. Vi stavite ovdje obsidijan i ono više neće ići. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro.